Knjiga Strategija forme sadrži 50 književnih kritika o proznim dijelima hrvatskih književnika koja su objavljivana u posljednjih 20 godina. Riječ je o sabranim kritikama koje je autor objavljivao u književnim časopisima knjigu otvaram kritikom Aralačina romana Ambra, a zatvaram ju kritikom romana na vrba tekija Josipa Mlakića. Tu se također nalaze književne kritike u dijelima Julijane Matanović, Radice Leko, Stijepe Mijovića, Kočana i brojnih drugih književnika. Ja sam zapravo želio okupiti svoje književne kritike koje sam objavljivao u posljednjih 20 -ta godina, objaviti ih na jednom mjestu i omogućiti čitateljima uvid kako u moj književno-kritičarski rad tako isto i potaknuti ih na čitanje dijela ovih autora, tih dijela koja sam ja objavio, u, obradio u ovim kritikama. Prva knjiga Mate Nedića je zbirka pripovjedaka Ka bijeg, koja je objavljena 1997. godine, a u 25 godina stvaralaštva objavio je 22 književna dijela. Književni kritičari su izdvojili u tom mom opusu moju Franjevačku trilogiju, odnosno tri romana o Franjevcima, Okvir za mudrost, to je roman posvećen Frajili Starčeviću, osnivaču prve pučke škole u Bosni i Hercegovini, zatim roman Pater Martinus, posvećen prvom milircu iz Bosne fra Martinu Nediću i roman Godina stradanja u kojemu govorimo o Franjevcu u domovinskom ratu. Nedić objavljuje u brojnim književnim časopisima u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, a njegov književni i književno-kritičarski rad prepoznala je i struka. U Zagrebu sam nagrađen književnom nagradom Dubravko Horvatić 2012. godine, zatim nagrađen sam također nagradom Fra Martin Nedić za roman Pater Martinus ovdje u Tolisi. Također sam nagrađen i za svoj književno-kritičarski rad poveljom uspješnosti Julije Benešić koju, koju dodjeljuje Društvo hrvatskih književnika u suradnji s Maticom Hrvatskom u Đakovu. Ovaj poslovski književnik trenutačno radi na drugoj knjizi književnih kritika o poetskim dijelima hrvatskih književnika koja bi trebala izaći ove godine.